Najprije treba reći da to zapravo nije darivanje, nego vraćanje duga. Jer mi smo tim ljudima i toj djeci, i ako hoćete i tom kontinentu, najprije i prije svega beskrajno puno toga dužni. Zato postoje povijesni razlozi, jer ako vi pogledate, svi problemi koje Afrika ima su posljedica djelovanja Evropljana. Zato postoje racionalni razlozi, jer ako smo globalizirali banke i ekonomiju i novac, zašto ne bismo globalizirali milosrđe, ljubav i solidarnost? A onda postoje i ovi osobni razlozi koje ste vidjeli, jer ono s čime sam se ja vratio s najdubljim osjećajem istine je da je doista sam primio beskrajno više nego što sam dao. I zato je svaki novi pokušaj pomoći zapravo pokušaj da se uspostavi ravnoteža. Da pokušaš vratiti dug koji imaš. Čuo sam da planirate za tu djecu, skoro će se voziti i nekakvim vrijednim velikim autobusom. Da, i to uz pomoć hrvatskih škola i hrvatskih učitelja i roditelja. Nešto o toj priči. Evo ovako, dakle, prvo, oni imaju neopisivu želju vidjeti more. I mi smo dužni njima to omogućiti, kao što je jasno iz priloga i svega. Naime, dajte sad more manje više, nego najveći problem te misijske škole, to je 350 djece što nemaju autobus. Jer sada se nekome ne bi činilo da je to neki veliki luksus, valja naglasiti da u Keniji nema javnog prijevoza, niti gradskog, niti međugradskog, i da je školski autobus sastavni dio školske opreme. E sad, autobus se ne može donirati, jer naši autobusi tamo ne mogu voziti jer tamo naime nema asfalta. I ne mogu savladati pola metra blata tijekom kišne sezone. Dakle, postoji u gradu na Kuru tvornica koja proizvodi baš takve autobuse koji mogu izdržati te uvjete. Reli Paris Dakar, jel? I sad ja kad sam bio tamo, meni je Miro spomenuo da ima ogroman problem s tim busom, jer on košta oko 70.000 eura, koje naravno oni sebi ne mogu priuštiti. I onda sam se ja malo sam sebi već tada zakleo da evo, ne znam na koji način, ali da na neki način će oni taj bus dobiti. 70 hrvatskih škola? Da, 70 hrvatskih škola. Ja ću se potruditi da nađem 70 hrvatskih škola koje će skupiti po 1000 eura. I time sebe prvenstveno beskrajno obogatiti. Ako je prosječna škola ima 500 učenika, to znači da je to 15 kuna po učeniku. To je stvarno nešto što, o čemu ne moramo razgovarati. Ipak mi ovdje u Hrvatskoj, Bogu hvala na tom. To što će se dogoditi dole, ja ću ići vidjet kad taj bus dođe. A ono možete što će se... sve nas u to možemo preko Sirije i Južnog Sudana, ruta nam je izvanredna i Turske i to. Ne? U svakom slučaju, ono što želim da se dogodi ovdje je da naša djeca nauče pomagati, da nauče biti solidarna i da se obogate dajući onima koji su doista posljednji od posljednjih. I da koji... to nauče i njihovi roditelji, i njihovi učitelji, i ravnatelji. I samo jedna mala ekskluziva, prije nego što je akcija zapravo i počela, već se 11 škola javilo da će sudjelovati. Tako da, svaka čast. Mislim da ćemo uspjeti.